Prošle je godine u ovo doba Pulsku arenu već bilo obišlo 250 tisuća posjetitelja, a ove godine zbog koronavirusa ta brojka iznosi 50 tisuća. Po pitanju srpnja, u odnosu na srpanj lani, ta je brojka na razini od 70%. Rekao nam je to ravnatelj Arheološkog muzeja Istre Darko Komšo, koji nam je u razgovoru za emisiju Zapadna strana govorio još i o nastavku preuređenja zgrade muzeja i jednom drugom velikom projektu kao što je Malo Rimsko kazalište. Malo Rimsko kazalište ide dalje. To je veliki projekt koji je nositelj Arheološki muzej Istre uz partnera Turističku zajednicu grada Pule, naravno uz grad Pulu koja je dala Arheološkom muzeju Istre spomenike na upravljanje i tim omogućila da Arheološki muzej Istre bude jedan od najjačih kulturnih ustanova na području Hrvatske, isto tako institucija koja direktno ulaže u kulturu. Što se tiče poslova oko Malog Rimskog, mi smo cijelo vrijeme radili pripremu dokumentacije za javnu nabavu. Ona je zaključena, objavljena je bila na našim mrežnim stranicama gdje su svi potencijalni izvođači radova mogli dati komentare na dokumentaciju. To je jedan postupak koji se radi u ovakvim slučajevima. Sad je cijela dokumentacija poslana u SAFU koji radi ex ante provjeru. Znači sva dokumentacija se provjerava od strane tijela koje je državne agencije za koje upravlja tim sredstvima. I jer mi bi trebali povući dio sredstava preko ITU mehanizma oko 8,5 milijuna kuna i to su sredstva u principu iz Europske unije, tako da vjerovatno bi negdje sad tijekom do kraja ljeta trebala doći ta ex ante provjera. Krajem kolovoza ili početkom rujna, kako kaže ravnatelj, održati će se konferencija za medije na kojoj će svi partneri prezentirati projekt. Potom se kreće sa objavom javne nabave i 2021. godine počinje realizacija. Jednostavno nam je čak i odgovaralo da ovako u ovoj situaciji se desi ovo cijelo malo usporavanje, jer onda nećemo imati paralelno dva velika projekta koja ćemo raditi, nego ćemo zaključiti zgradu muzeja i jednostavno krenuti dalje sa Malim Rimskim. Tako da sve ide, nije stalo, jednostavno je usporilo, ko što je sve usporilo oko nas, ali planovi ostaju dalje, nadamo se da ćemo 2021. onda uspjeti to riješiti, da će se situacija normalizirati, da ćemo povući ta sredstva iz Europske unije, da će se povećati taj priljev vlastitih sredstava, da ćemo dobiti neka sredstva ministarstva, ako nećemo istražiti koje su još mogućnosti za financiranje preko povoljnih kredita, HBOR-a ili bilo čega drugog da možemo nastaviti sa radovima. U vrijeme pandemije i prestanka financiranja, djelatnici muzeja imali su vremena posvetiti se nekim drugim poslovima. Sređivao se naime materijal muzeja, odnosno radilo se na inventarizaciji preko 25 tisuća muzejskih predmeta koji su sada ubačeni u digitalne inventarne knjige. Druga stvar na koju su se preorijentirali su rad na društvenim mrežama. Cijeli razgovor sa ravnateljem Pulskog muzeja možete pogledati u ponedjeljak u 20:30.